Bijeli put, pobjeda dobra u ratu, naziv je opsežne i fotografijama bogato ilustrirane monografije, čiji su autori Slobodan Lang i Branko Čulo, a koja je promovirana 15. maja u multimedijalnoj sali Franjevačkog međunarodnog studentskog centra u Sarajevu. Knjiga je posvećena humanitarnom konvoju nazvanom Bijeli put, kojim se ratne 1993. godine iz Zagreba uputila humanitarna pomoć u Srednju Bosnu. Cilj konvoja bio je prenijeti hranu i lijekove u bolnicu u Novoj Biloj, u vrijeme kada je glad prijetila Hrvatima katolicima na području cijele Lašvanske doline, a konvojem je probijena potpuna osmomjesečna blokada 70.000 Hrvata. O značaju knjige, prisjećajući se tog rizičnog pothvata te odlučnosti i hrabrosti ljudi koji su se s hranom, odjećom, obućom, lijekovima i ostalim potrepštinama uputili u ratno područje, kao i o mnogim detaljima organizacije konvoja, neizvjesnosti puta i dočeka u Bosni Srebrenoj, govorili su mnogi sudionici konvoja i oni zaslužni da je on uspio doći do cilja. Autori dr. Slobodan Lang i Branko Čulo. Zatim čelnik humanitarno-karitativne organizacije Kruh Svetog Ante u Hrvatskoj, Stipo Karajica, te dr. Fra Velimir Valjan i Fra Iko Skoko. Bila je to zajednička humanitarno-karitativna povorka kruha i ljubavi, sastavljena od liječnika, svećenika, časnih sestara, novinara, vozača i običnih ljudi ujedinjenih u humanu misiju i pronositelje mira i dobra do napaćenog čovjeka. Činiti dobro jest ishodišna evanđelska vrijednost i krepost. Kroz dobrotu i činjenje dobra, koje su u vrijeme rata i poraća činili na tisuće ljudi Hrvatske i svijeta, svjedočile su temeljne evanđelske vrijednosti, ali se ispunjavala i najveća, ali i najvažnija zapovjed ljubavi. Ljubiti Boga iznad svega, a bližnjega svoga kao sebe samoga. Iz tih razloga se u to vrijeme rodio i pokrenuo konvoj ljubavi i kruha. Prvo iz Zagreba, ali se on duž Jadranske obale preko rijeke Splita, Tomislavgrada, Rame, Uskoplja, Bugojna, nanizao u konvoj preko stotinu kamiona sa humanitarnom pomoći sve do Nove Bile, Viteza, Busovače i tako duž Bosne Srebrene. Mene se uvijek posebno doimao pod naslov knjige koje smo mi još i tada imali u vidu, a taj pod naslov, kako vidite, glasi Pobjeda dobra u ratu. Strašljivci nisu u stanju iskazati ljubav i učiniti dobro, pogotovo ne u raznim pošastima, to je privilegija hrabri. A hrabri ljudi Bijeloga puta očito su postavili od početka već u Ilici vrlo određen cilj, evidentirati, pratiti i sudjelovati u raznim zbivanjima pod motom ljubavi i činjenja dobra. Kad kažem određen, mislim na veliki trud koji se mora uložiti oko okupljanja entuzijasta kojima je stalo da se mržnja s jedne strane i ljubav i pomirenje s druge strane sučele, uvjereni da će u tom sučeljavanju ljubav i dobro pobijediti. Sve sudionike vodilo zlatno pravilo: kako želite da ljudi čine vama, tako činite i vi njima. Matej 7.12. Odgovor na pitanje kako pomoći onima koji su u nevolji isti je kao i odgovor na pitanje kako volim. Sudionici Bijelog puta tražili su citat u Bibliji koji će naučiti pomaganju onima koji su gotovo u beznadnoj situaciji i našli su ga u poglavlju 13. prve poslanice Korinčanima, gdje se govori o ljubavi, gdje se govori također o činjenju dobra. To je ono što su tražili lašanski Hrvati koji su bili u okruženju zla. Nisu oni tražili znanje ni mudrost, nego su tražili dokaz suosjećanja i ljubavi. I Bog je koristio obične ljude kako bi im donio nadu. Značajne su riječi Tihomira Blaškića sa strane 20. ove knjige. Citiram:
Danas sudionicima Bijeloga puta možemo zahvaliti što su hodeći putovima do Srednje Bosne živjeli onu Kristovu poruku, da svi budu jedno, ljubeći bližnjega više nego samoga sebe, da nastavimo mi živjeti uvjereni, da koliko god bilo teško, nikada nismo bili sami, da se podignemo u pustinji odbačenosti i zaboravljenosti. Završen citat. Ovdje mi pada jedna priča kako je neki iscrpljeni prosjak zaustavio jednog velikog glava Tolstoja koji je bio u večernoj šetnji. Uvidješi da je čovjek gladan, veliki je pisac prema toj priči stao pretraživati džepove, ne bi li skupio nešto novca, ali nije uspio pronaći ni novčića. Tolstoj je bio očajan jer mu nije mogao pomoći. Tako je uhvatio prosjaka za prljave ruke, žalosno objašnjavajući: oprosti mi, brate, kod sebe nemam ništa što bih ti mogao dati. Blijedo i umorno prosjakovo lice tada se ozarilo i reklo: oh, ali upravo si mi dao veliki dar, nazvao si me bratom. Bijeli put je već dovoljno star da je postao prepoznatljiv svojim sadržajem, i to ne samo na ovim prostorima, već i šire. Može se reći bez ikakve primisli u negativnom smislu da akteri Bijeloga puta imaju malo smisla za povijest, ali itekako velikog entuzijazma da zapišu neke podatke o ratnom, kulturnom, vjerskom, ekonomskom i inom životu Lašvanske kotline, činjenice koje su od velikog značenja, koji se neće moći zaobići u povijesnim dijelima u budućnosti. Sve što se veže uz nastanak Bijeloga puta i njegov sadržaj obilježilo je i aktere i političku i društvenu i crkvenu djelatnost događajima u kojima žive. Čitav splet različitih geopolitičkih i društvenih promjena dolaskom konvoja Bijeli put sudbonosno se odrazio na Lašansku kotlinu, tu najrasprostraneniju pokrajinu obitavanja Hrvata u Bosni. No postaje Bijelog puta su bile teške, od početka do kraja. Toliko smo puta od mnogih ljudi čuli pripremajući Bijeli put: to je jednostavno nemoguće, to nije izvodivo. U pojedinim slučajevima ljudi odustanu vjerujući u tolika ograničenja da se u njihovu životu nakon određenog vremena ta ograničenja počinju i pokazivati. Velika je istina da nitko ne zna što sve može dok ne pokuša. Da su se sudionici Bijeloga puta pomirili s uvjerenjem u ograničenja, tada bi im i nemoguće izgledalo kao prikladan stav pa bi odustali. Međutim, sudionici Bijeloga puta nisu nikome dopustili da im umanji dušu, savjetujući im da odustanu od činjenja dobra. Bili su svjesni da ništa neće osobno dobiti, ali da mogu učiniti mnogo. Uostalom, nikoga još nikada nisu slavili zbog nečega što je dobio. Slava je bila nagrada za ono što je dao. Najviši je smisao zato života utrošiti ga u nešto što će ga nadživjeti. Knjiga Bijeli put, pobjeda dobra u ratu, koju večeras imam čast predstaviti i osvrnuti se na događaje u kojima sam učestvovao, svakako postaje dio baštine ljubavi, dobra i praštanja, baštine koju će budući naraštaj znati prepoznati. Na 552 stranice knjige čitatelj može uživati u realističnim, ponekad i ganutljivim opisima događaja u 1993. godini. Knjiga počinje uvodom gdje piše, citiram: prošlo je 20 godina, Bijeli put je povijest. U vrijeme rata, crnog puta genocida, etničkog čišćenja, mržnje, ubijanja, razaranja, okupacije, osvajanja u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, zajedno Franjevci, zdravstveni radnici i dobri ljudi suprotstavili su Bijeli put dobra. Završen citat, strana 7. Knjiga je podijeljena u 7 zasebnih odsječaka: medicina, vjera, pothvat, politika, genocid, sud, odjeci.
tomu sadri i još 4 odsječka uglavnom različitih kazala. Kazalo imena, kazalo zemljopisnih pojmova, kazalo pojmova i popis autora. Nakon kraćeg uvoda, strana 7 do 8, slijedi predgovor 9. strana do 39. u kojem 12 autora svjedoče kako su oni doživjeli bijeli put. Autori bilježe ono što su vidjeli i kako su to doživjeli. Branko Čulo i Slobodan Langa nutljivo pišu na strani 39. Pišemo o onom što smo ti dana duboko proživjeli i što je u nama živo i poslije 20 godina. Sada pišemo. Prenosimo sjećanja novim generacijama. Završen citat. Stari dobri ljetopisac Frajako Baltić rekao bi samo zato da potomstvu našem koliko god koristan budem da ove događaje tmine ne proždru. Knjiga je uglavnom posvećena kronološkim događajima koji su se u ratnim godinama odvijali na području medicine, vjere, pothvata, politike, genocida, suda i kakvi su odjeci na sve to bili. Brojni autori knjige, njih, kako sam ja mogao barem prebrojiti, 154, prate, sudjeluju i bilježe ratna, politička, društvena zbivanja toga vremena. Prenose obilježavanja pojedinih događaja, ugledni ljudi, svećenika, zdravstvenih djelatnika i dobrotvora i to sve kratko, ali dovoljno jasno. Sve je to popraćeno s preko 350 slika. Na njima se mogu prepoznati još žive osobe, a one koji više nema među nama živima gledamo s poštovanjem. Svaka knjiga ima nešto posebno, što ostavlja posebnog traga, tako je knjiga Bijeli put. Dok autori kronoloških zbivanja uglavnom borave u svojoj kući i odatle bilježe što se događa okolo, akteri Bijelog puta su pokretljiviji. Odlaze na lice mjesta, stalno su na mjestu događaja, neposredni svjedoci zbivanja, sudjeluju u njima, dio su njih. Stoga knjiga Bijeli put zauzima posebno mjesto. To nije prijepis službenih dokumenata, niti sabiranje povjesničke građe, niti samo bilježenje sjećanja i događanja unutar jednog užeg kruga ili susreta sa značajnijim ljudima ovoga vremena. To je sve skupa i još više. Pišu ga srcem i dušom, ne obazirući se što bi tko mogao reći i pomisliti kad to pročita. Nisu hladni i nezainteresirani bilježnici događaja, već se iz svakog odsjeka opaža životni polet. Unose sebe onakvi kakvi jesu i kakvi su bili u tim događajima. Čitajući knjigu, čitatelj susreće mnogo lijepih i korisnih podataka o životu, kako obični ljudi, a još više istaknuti pojedinaca. Uz mnoštvo podataka, zanimljivih zgoda i nezgoda iz svakodnevnog života Lašonske doline, knjiga je donekle i jezični spomenik svoga vremena. Nisam stručnjak za prosuđivanje jezika knjige, zato postoje kompetentne osobe od mene. Ali mi se čini da se autori trude i u tome uspijevaju da jezik bude rvanski, bilo kako bilo, jezik je slikovit i neposredan. Kao i svaka knjiga, tako i Bijeli put ima svoje heroje, a bome i antiheroje, simpatije, a ponekad i antipatije. Ipak će možda ponekog čitatelja zasmetati što se nekada biranim riječima veličaju neki likovi. Takav odnos je donekle razumljiv, jer su ti likovi ne samo knjizi od velike pomoći, već što su im Bijelim putu bile povjerene odgovorne dužnosti ili su obavljali odgovorne i velike poslove. Mnogima će ipak, kao i meni, biti najznačajniji dio knjige koji se odnosi na Bijeli put sa svojim postajama pod naslovom Pothvat, strana 218 do 353. O zamisli na tim stranicama do ostvarenja
polaska konvoja 10. prosinca 1993. iz Zagreba, valjalo je učiniti mnogo posla. To samo znamo mi koliko je pripreme bilo. K tomu dobrotovna uloga Bijeli put za Novu Bilu i Bosnu Srebrenu ponijela je teško ustrojstvo i breme na svojim leđima. To su bili pregaoci koje ni jedna teškoća ni prepreka nije mogla zaustaviti. Tu skupinu dobrotvora doprinijela je udruga Kruha Svetog Ante, čije smo iskaznice nosili na prsima čitavim Bijelim putem. Franjevci su dali svoj duhovni i humani obol u tijeku našeg veličajnog puta. Zdravstveno osoblje oživotvorilo je i Pokratovu prisegu prigodom izvršavanja svog plemenitog čina. I napokon vozači, vozači teretnjaka, ti dragi ljudi za upravljačima, ti glavni igrači po mom mišljenju u zbiljskoj utakmici dobra i zla. Oni su položili ispit hrabrosti i dobrote s najvišom ocjenom. Iz njihovih redova Bog izabrao prinos na žrtvenik dobra pokojnjeg Antu Vlajića. U predstavljanju neke knjige uvijek je opasnost zbog kratkoće vremena što ga promotor ima na raspolaganju, a da ne bude opširan, čitaj dosadan, da ostane po strani nešto važno. Stoga vas pozivam riječima autora knjige sa strane 39. Pročitajte naš Bijeli put, da vas potakne na promišljanje koji još Bijeli put poznajete. Najvažnije je da vi odaberete, organizirate i ostvarite svoj Bijeli put. Završen citat. I završit ću, dame i gospodo, promociju riječima velikog ljetopisca fra Jake Baltića. Svakomu čovjeku koji iole ima prosvete, milo je čitati i znati povijest svojih stari. Kakvi su naši stari bili? Što se s njima zbilo? Kako su se u događajima vladali? Kad bi se tako što napisano našlo od naših stari prije 600 godina barem, ako ne starije, to bi vridilo prema dragom kamenju. Jer događaje i dila svoji stari pred očima imati, mnogo bi se čovjek koristio u svom življenju. Mudri je ljudi izreka, nauči se na primjeru mnogi što treba nasljedovati, a što izbjegavati. Neka ti učitelj bude tuđi život. A budući da sam veoma lijepo predstavio knjigu, ja ću reći nekoliko svojih iskustava onda koje sam doživio. Najavio sam u Vilici kod UN-a tamo, ako sjećate, da su bile one cigle, da ćemo tamo praviti demonstracije, da ukažemo UN-u na teško stanje u Srednjoj Bosni. Pismeno sam lijepo najavio za subota 13. studenog da će biti u 9 sati demonstracija. Policija dolazi u našu kuću Franjevačku, ali u petak popodne zabranjuje, tako da ja ne mogu reagirati niti pismeno, niti ništa više, da se demonstracije ne smije održati. Hvala Bogu da je snijeg pao veliki, pa nije se moglo ni održati, a bila je blizu jedna crkva, braće konventualaca, a tamo trefio moj susjed župnik. Ja se odšao kod njega i rekao, molim te, evo snijeg pada doli, ne možemo mi doli demonstracija, možemo ovdje pretvoriti u molitvu. On je rekao, može. I onda smo tu imali prekrasnu molitvu za Srednju Bosnu. Drugi moment koji je bio za mene ovako težak, potpis vozača u samostanu u Rami. Budući da smo dobili dopuštenje da može konvoj proći one linije borbene, rečeno je koji god ušao u Srednju Bosnu mora izići. Problem je bio, što je veoma drago mi istakao vozača. Sa 50 vozača je bilo iz Hrvatske koji su imali svoje poslove i oni su odlučili idemo u Srednju Bosnu, vozićemo, ali ćemo se vratiti kući za Bož. A polovica vozača je zatislio rat van jel, Srednje Bosne, a oni su išli da se vrate kući, da ostanu za Bož nakon 7-8 mjeseci. Međutim, kad se vidio da će to nekako ići, ovi su rekli, ko uđe mora izići. I vozači su tu potpisivali. Jedan vozač kaže meni, Frejko, Hitler je svemu naređivo, a vozač je molio. Zatim, još jedan težak trenutak bio je kad smo prije ulaska u Pavlovicu, on teško, rijetko se spominje, neko je uletio u jedan veliki kamion i
otvorio vrata, tamo je sjedila na novinarka Silvana Mendišić i zarezao je nožan i ukro kameru Hrvatske televizije. Na Pavlovici pregleda, i to ću spričati, ako nisam zapisao da hoću. Sad normalno, kono je bio, i sad su nas čuvali vojnici, jeli, veliki broj, i sad su našli neki dio ko da ima oružje. Doktora Langa nije bilo, i sad mi čekamo, koji smo bili konvoj vodili, šta će sad da hladi odnose između nas i vojnika. I jedan put dolazi Lang iz Bugojna, tamo pregovor izlazi, kada ova izlazi general, pa ima oružje konvoj, kaže Slobodan, nismo mi anđeli, naravno ima oružje, ne znam ništa ima, raskladi odmah atmosferu i nastavi se raskor dalje. Ona najdirlije, po mene opet bilo doček naroda u Srednjoj Bosni, ne to što su mogli biti gađani sa svake trenutke. Teško je sad reći koliko je bilo. Meni se činilo, jel, 10.000 ljudi da je izišlo, jel, čekat nas. Jel. To ti mami suze, jel, da je toliko, ne zbog hrane, ne zbog kruha, nego zbog tog susreta, jel. Zatim, sa grebenarom, fratrima, ti doček njihovi riječ, to je sve bilo veliko mi. Zatim, ovdje Zdravko koja sjedi gvardija sada u Zagrebu. Ja sam spavao kod njih u Vitezu. Franto Tomas me vozio, Zdravko išao ispred nas u autu, snajper njega mi pogodio. Dalje, dok smo sada izvukli, vratili u bolnicu. Najteži opet trenutak, povratak. Svatko se mora vratiti. Nema svi vozača. Pukovnik Blaši naredio da policija vojna koja je bila tamo da doveze vozača. Vozač je sa ženom svojom i djecom jel, plaču. Jel. Policija je rastavlja i taj jedan vojnik kaže vozač. Ako ću poginuti, poginut ću sa ženom i s djecom. Pukovnik Blaši mi je rekao, privilegija je u Srednjoj Bosni poginiti sa ženom i djecom, mora se vratiti, i da ga policija rastavlja. Na povratku, dakle, nismo ni se vratili u Uskoplje, kroz Vaku, kad smo još išli, prije da su bili Antu Vlajića vozača, jel, tada je panika nastala, ali u toj panici, jel, u toj smrti, jel, jedan vozač s njime, s tim Vlajićem, je bio jedan panac novinar. U toj panici, dok se tu ti komišljali sada, ovaj jedan vozač imao snage, zaustavi kamion, uzeti toga novinara, baci ga u auto i izvuć ga, ja. Dok je Ante jel, poginio dok u tim kolima. Tako da je ovaj, konvoj bijeli put jel, bio pun neke jel, snage, Božije blagoslova i stvarno puno Božije ljubavi. Vraća se nam u prvu poruku, možemo dakle i danas i svatko od nas napraviti puno svojih bijelih putova. Mi smo imali osjećaj, doktor Lang i ja, ne znam kako drugi, da ćemo proći, pošto smo već prošli jednom u Dubrovnik, preživili, ostali živi, ali ovo je puno bilo teže, ovo je 100 kamiona, u sred zime, kroz Bosnu je jedan brod sa 150 stranih novinara, a ovdje mi imamo jedno desetak novinarčića, ali, Bogu hvala, bili su fratri naši s nama. I mi kad smo došli u Tomislavgrad, Fraferdo, pokoj mu duši, kaže, kućete dica. A mi kažemo, ide bi bijeli pet. On kaže, mogu li ja s vama? Kako ne mogu vam? A on već stari, nazove Aliju. Aliju, idu moji neki u Srednju Bosnu, jesi ti to sve potpisao? Kaže, jesam, kaže. A kaže, idem ja s njima, nemoj da nam se što god desi. I tako da je ta uloga isto značajnu stvar održala da mi to sve prođemo. Posebno je interesantno zadržavanje na Pavlovici. Oni su nas pregledavali i zaustavili. Međutim, u ta 3 dana i 2 noći, mi smo se toliko zbližili s tim ljudima, vojnicima armije BiH, oni su sve te kamione istovarali i jedan Irfan iz Zenice mora noži i otvara svaki onaj selotajp, svaku kutiju i poreže se. Ja mu mećem flasteri, on drhti. Ja kažem, šta drhti? Ja da se ja njega vojim, on drhti. Pa kaže, i mene je sramota što ovo moram raditi, ali šta ću, tako je naređeno. Tako da smo mi uspostavili taj jedan odnos sa tim ljudima koji su nas branili, jer su oni doveli 500 ljudi da istovare to iz Bugojna koji su gladni, tijeli otimati. Međutim, smo prošli gore. Kad smo se vraćali, to je bilo, znalo se, akcija kako se zvala, svi to znate, taj dan kad smo se mi vraćali ubijene, Ante Vlajić, 67 Hrvata je ubijeno u Križanđevu selu. Gospodin kardinal to jako zna dobro šta je Križančevo selo, šta je Uzdol, mi znamo i šta su Jahnići sve. Međutim, kad smo mi došli u Zagreb, sahranili našeg Antu Vlajića, doktor Lang je odmah sazvao u Akademiji znanosti 25 najviđenijih Hrvata i 25 najviđenijih muslimana. I počeli su pregovori za humanitarne konvoje mira i ljubavi.
Vi možda i ne znate, zato to je bilo 2000 kamiona, još 50 konvoja koje je nahranilo taj gladni narod, žrtava i nas i muslimane. I Bogu hvala došao taj Vašingtonski sporazum, ovo, ono, vamo, tamo, a kažem, evo, Bogu hvala. I jedino što ima smisla je znanost i socijalno djelovanje. Sve drugo je suvišno. A iz te pozicije sam se ja našao i dosta sam toga mogao činiti u različitim etapama, ali ja sam se našao 90. potpuno poražen. Potpuno sam se našao poražen jer ja više se to nije moglo činiti. Ja sam obišao i svijet, ja sam obišao vodeća sveučilišta, ja sam išao, ja sam na kongresima partije zagovarao da se drugče, nije se moglo. I ja sam bio potpuno nemoćan i u toj svojoj nemoći ja sam otišao i tada su mene prihvatili Franjevci. I tad je došlo do mog suočenja sa Isusom i ja vas gledam ovdje. Ja nisam nikad upoznao Isusa tako da sam učio vjeronauk. Ja nisam čitao nikakve knjige, nisam išao na nikakve mise. On je jednostavno došao i rekao je idemo. Nema predaje. Nema predaje. Nije istina da se ne može ništa učiniti. Može se učiniti. I taj jedan čudesan događaj koji sam ja proživio, se nastavio u tom što ja govorim o ranjenom Kristu i smisao moje zaokupljenosti je bilo da za razliku od Krista, kada je prvi put, kad je rođen i kad je razapet i umro i kad završava riječi očima oprostim jer ne znaju što čine, da sada upotrebimo znanje i da ovaj puta ostane živ. Da tom suočenju našem sa tim stradanjima, da mi damo što možemo. A čudno je to davanje sebe. Pa i kako ste krivo rekli o autorima. Zašto je čudno? Zato jer ti znanje, ti što možeš raditi šta god volja, ali možeš znati jako malo. Šta god da znaš je sitno, šta ne možeš biti drugo nego sitan. I onda se isplati zaključiti, ja sam znanstvenik, malo znam, ali ja ću to moje znanje dati na raspolaganju kapitalu ili političkoj moći, pa onda sam se ja oslobodio odgovornosti šta će se učiniti sa znanjem. Međutim, Bog nas nije napravio slabima zato što je htio da ne znamo šta ćemo činiti. I treba imati hrabrost i skočiti i zato velim, autori su ovdje svi koji pišu, svi koji su navedeni da su činili, svi koji su nas primili, a nismo znali navesti imena dok smo bili u njihovim kućama i zato su i nisu to sad napisano kao da bi ispalo, nego su direktna svjedočenja. Što bliže smo u tom ljudskom stvaranju, vozači kamiona, ne postoji ni jedan drugi rad da vozači kamiona govore i to neposredno svjedoče. No, jednim dijelom mene ometa u samoj Bibliji da su evanđelja po Marku ili Mateju. Ja volim direktno kad Isus govori. Meni je ta snaga kad ja sad onda sam mogao i stvarati svijet. Djela treba činiti. Djela. Jer se mora, jer nije istina da se ne mogu učiniti djela. I on je to poveo i to je svoje radio. Ja moram vam reći kao rezultat toga, ja nikad nisam prihvatio nijedan čin vojni, jer sam ja doktor, on je meni pristupio i podržao me kao doktor i ja nisam htio biti ništa drugo i poslan sam savjetnik za dobro i nijednu drugu političku funkciju nisam htio prihvatiti. Jer je to bilo, ja sam dobio milost. E onda vam se pojavljuje nova generacija moja, ja sad živim u kući i moja kćer sa 9-10 godina kaže ovako za stolom. Vidiš, kaže, ja sam katolkinja. Ona je u međuvremenu postala katolkinja. Veli, za tatu znam šta je. Tata, kaže, znam za brata, veli, on je Židov. I za tatu znam, veli, on je Franjevac.
Ali kaže, mama, ne znam ko si ti. Ja živim u tom svijetu. I ja živim u tom svijetu koji je Bog nama dao na ovom prostoru. Ja sam napisao odgovor Andriću na pismo iz 1920. kada je on napisao da nije moguća u Sarajevu drugo nego mržnja. To nije istina. To nije istina da je moguća samo mržnja i to nije istina da Sarajevo treba biti samo izvor mržnje. Ja nisam književnik ono Andrić, ali ja sam u pravu, a ne on. Nije glavna istina iz Sarajeva mržnja. Ali jest obaveza. Jest obaveza. I Franjevaca gdje se nalazimo, i katolika, i Hrvata, i Židova, i koji smo prošli ovo, da pokažemo snagu ove univerzalnosti dobra. Da imamo hrabrosti kao ono što ne možemo biti drukčiji nego slabi, kratkotrajni i grešni. A drukčiji ne možemo biti. Da imamo snagu povjerovati u Isusa, jer je moguće činiti dobro. Promociju knjige pozdravili su uzoriti kardinal Vinko Puljić, nadbiskup metropolit Vrhbosanski, i fra Lovro Gavran, provincijal Franjevačke provincije Bosne Srebrene. Bijeli put nije završen. U ovom ozračju koje proživljavamo treba iznijeti onu snagu dobrote koja je probijala maglu mržnje i zla rata, kako bi se pružila barem isječak istine i života koje smo preživjeli. Kako poslovica kaže, kad bukne rat, prva pogine istina. Nažalost, nakon rata, svjetlo istine teško probija kroz prašinu ratnih zbivanja. Ova knjiga ima za cilj uprisutnuti ono svjetlo dobrote i ljude koji su sebe zalagali da drugima pomognu. Važno je za buduće generacije da znaju vrednovati sadašnjost, jer ta sadašnjost ima svoju podlogu žrtve i ljubavi na kojoj se budućnost gradi. Brojna su ta imena zabilježena, neka sačuva pamćenje. Neka današnje generacije ne zaborave dobro učinjeno i ugrađeno, niti ne smiju zaboraviti dobročinitelje od čega sadašnjost živi. Zato smatram vrijednim što je na jednom mjestu pokupljena brojna iskustva i činjenice. To su dokazi uvezivanja ljudi, dobra srca u hrvatskom narodu. Tu se uvezala vjera, znanost, struka, a ponajviše dobrota. Ova je knjiga zlata vrijedan i neuništiv spomenik tome velikom događaju koji vrijedi daleko više od bilo kakvog drugog spomenika, jer će ona stoljećima čuvati i budućim naraštajima prenositi svjedočanstvo o onome što se kod nas događalo u tim teškim ratnim vremenima. Humanitarno-karitativni pothvat Bijeli put za Novu Bilu i Bosnu Srebrenu iz 1993. godine je divan snop svjetla u dubokoj tami rata koji je doprinio i završetku rata, a i nadišao rat, pa i dalje svijetli, na primjer, preko bolnice dr. Fra Mato Nikolić u Novoj Biloj, koja je također jedan od plodova Bijeloga puta. Što više, kao što upravo reče i uzoriti otac kardinal, Bijeli put nije završen. Čujemo da se ozbiljno razmišlja i naglas već govori o novom bijelom putu, što znači da je dobrota nezaustavljiva, da su ljubav i dobrota bitni aspekti onog savršenstva koje nema granica i čija je punina samo u Bogu. Stoga Bijeli put i dobrota koja se njime prelijeva od mnogih dobrih ljudi na bezbroj njihove braće i sestara u nevolji, neće i ne smije prestati dok nas ne dovede do svoga
izvora, do izvora svakoga mira, dobrote i sreće, to jest do Boga. Promociju knjige uveličao je glazbeni sastav Vis Jukić iz Sarajeva. Dolino Laše, teče tuga, noć ostane mi, beskrajno duga, prolazi zima, duga i hladna, majke od crno, a djeca gladna. U našoj crkvi, u novoj biloj, u krilu tvoje svetosti mimoj, u svetoj kući, ispod tvoga lika, lome se krici, očajnika. Bolnica u biloj je svjetlost i nada, spasenje za dušu i tijelo što strada, djeca svetog pranje, prijatelje zovu, da otvore srca za molitvu novu. Srebrna Bosna plače i pjeva, prkos i ponos u suzi sjela. Srebrna Bosna oko vjeto naša, srebrna Bosna plače i pjeva, prkos i ponos u suzi sjela. Srebrna Bosna oko je konaša, molimo za te stoše naša.